Bez jakog gospodarstva nema ni jake lokalne samouprave, tvrdi đakovački gradonačelnik Marin Mandarić. Sve bi drugo u gradu, kaže, bilo vrlo ograničeno. Uloga jedinica lokalne samouprave je i u razvoju infrastrukture i u pomaganju socijalno potrebitima i učenicima i studentima i udrugama i razvoju manifestacija, turizma i sve što ide, ali nekako sve se to bazira na jakom gospodarstvu iz kojeg onda grad može dovoljno uprihodovati nekakvih poreznih prihoda. Iz tog razloga mi smo se okrenuli i unazad već 5 godina izdašno sufinanciramo gospodarstvenika na području grada Đakova. Samo u prošloj godini za potpore iz proračuna izdvojeno više od 2 milijuna kuna, a primilo ih je gotovo 200 poduzetnika. Uz to ugovoreno je i 600 tisuća kuna potpora u poljoprivredi. Drago mi da smo se opet mogli vratiti onim našim starim mjerama nakon zadnje dvije godine što smo zapravo imali one takozvane korona mjere koje smo, ajde da kažem, reprogramirali za očuvanje radnih mjesta. Opet smo se vratili onim mjerama za namjere, znači za proširenje poslovanja, za neke nove poduzetničke ideje, kupnju nabavu opreme, da li je to za školovanje zaposlenika, da li je za novo otvorene obrte i tvrtke, i opet je naravno interes bio ogroman. U proračunu za 2023. godinu također su osigurana sredstva, pa iz grada najavljuju sličan javni poziv. Ono što je bilo najavljeno za ovu godinu i što mi je drago da smo uspjeli ustrojiti, da potpore u poduzetnicima u onim mjerama u kojima smo prethodnih godina imali iskustva, da je stvarno bila navala i gužva, da smo uspjeli oformiti model ocjenjivanja pristiglih prijava, a ne da ide po modelu najbrži prst, pa ne znam da tu ujutro pred zgradom gradske uprave ili pred poštom kad se otvori javni poziv, da imamo navalo stampedo na vrata tko će prije predati svoju prijavu, nego da smo uspjeli prošle godine razviti model ocjenjivanja koji je zapravo i pošteniji i pravičniji, nešto što ćemo nastaviti svakako i u idućim godinama. Sve potpore su uokvirene u 10 mjera, a još ove godine isplatit će se iz aktualnog programa poticaja razvoja gospodarstva na području grada Đakova za razdoblje 2021. 2023. godina.